Pozdrav svima, ja sam Tomislav, a ovo je Hrvatska mimo utabanih staza. U današnjem videu istražit ćemo jednu rijeku koja je i dalje uglavnom divlja i nepristupačna. To je rijeka Zrmanja. Ipak naravno postoje neka mjesta do kojih se može prići, a njih ćemo upoznati u ovome videu. Zato krenimo odmah u istraživanje. Rijeka Zrmanja izvire nedaleko od mjesta Zrmanja Vrelo, koje se nalazi na cesti između Gračaca i Knina. Međutim, izvor kao i cijeli gornji tok ljeti presuše, tako da stalni tok rijeke počinje tek nizvodno od Ervenika. Prvo naselje u koje svraćaju i turisti je Kaštel Žegarski. Tu počinju sve ture za kajaking i rafting, a završavaju ovdje na Berberovom buku. Između te dvije lokacije smješten je najnepristupačniji dio rijeke, kanjon koji možete doživjeti isključivo na rafting turi u proljeće i jesen ili turi kajakom u ljetno doba. Cestom i pješice prilaza jednostavno nema. Ipak, kao zamjena može poslužiti obližnja riječica Krupa, koja se ulijeva u Zrmanju na tom najviše divljem i nepristupačnom dijelu. No, vratimo se mi na Berberov buk. Nedaleko od tog mjesta više je turističkih i ugostiteljskih objekata, tako da je područje buka zapravo najposjećenije izletište na Zrmanji. Dođete li ovamo u ljetno doba, svakako isplanirajte vrijeme za kupanje ispod snijega. Sljedeći slap nizvodno je Jankovića buk, ujedno i posljednji na Zrmanji. Do Jankovića buka inače može se doći iz samog Obrovca, budući da je uz obalu rijeke uređena pješačka staza. Staza ide paralelno uz rijeku i na njoj nema uspona, no važno je onamo se uputiti u čvrstoj obući, budući da većinom vodi po oštrom kamenju. U jednom smjeru od Obrovca do Jankovića buka trebat će vam oko sat vremena. Ovo je Obrovac, jedino gradsko naselje na Zrmanji. Nizvodno od Obrovca nalazi se također vrlo atraktivan kanjon koji se proteže sve do ušća Zrmanje u Novigradsko more. Kanjon je najbolje doživjeti tijekom vožnje brodom ili čamcem, no moguće je posjetiti i jedan vidikovac koji se nalazi nizvodno od Obrovca.
Ovo je kanjon Zrmanje između Obrovca i Ušća. Impresivan krajolik se nastavlja i nakon Ušća. Osobito ako zaplovite kroz Novsko ždrilo, iznad kojeg su dva maslenička mosta. Iako se za dolazak do nekih mjesta na Zrmanji treba malo potruditi, u tome leži i najveća privlačnost ove rijeke. Naime, još uvijek nije preplavljena turistima. Zato treba požuriti ovamo, dok je ovdašnja priroda i dalje uglavnom divlja i netaknuta.